stop meta as is on it. Pusti se sam, dakle, Šiško Petar Sroško, zemuri Kevele Dude. Čim završi utaka na 800 metara, krećemo s proglašenjem. Kristina Duljek i Ana Marija Petar su borci za prva dva mjesta. Ajmo Kristina! Kristina Duljek, Ana Marija Petar, sada prelazi 200 metara prije cilja u Osko, Kjera na trećem mjestu, Zemljivik četvrta, Roško peta, Alica Šiško na šestom mjestu i bit će sada Zemljivija završnica. Peter skreće u napad, 100 metara prije cilja, ono je se zove na 2.12.69, Roško tamo Duljek na drugom mjestu, a sada Keller ovdje na 10, tam se ovdje Slavonski Brod i bit će zanimljivo vidjeti rezultate, za Duljek će čini se ostati četvrta, evo pobjede za Anu Mariju Peter, sada Zagreb, druga Hilda Keller, treća Kristina Duljek, pa i ona za Duljek, Anica Šiško i Karjela Roščevskog, ovo je razlika na šestom mjestu. Svi mi su da bi služili